Iako je cijepljenje protiv gripe još uvijek u tijeku, ove je godine zabilježen 20% manji odaziv nego prethodnih godina. Iz godine u godinu opada ono srljanje, idemo se cijepiti zato što je sezona cijepljenja. Ne, cijepljenje je korisno kod određenih kategorija ljudi kojima je stvarno potrebno procijepiti, ali to ne znači da se svi moraju cijepiti, i zdravi i mladi. U Primorsko-goranskoj županiji zabilježeno je 100 slučajeva oboljelih od gripe, od toga više od polovice u gradu Rijeci. Epidemija, kao što sam spomenuo, je počela sa krajem prošle godine. Intenzitet epidemije je nizak. Postoji tendencija povećanja broja slučajeva. Nekoliko je okolnosti koje utječu na intenzitet epidemije gripe. Ako su tipovi virusa u opticaju svojom antigenom strukturom slični virusima koji su u opticaju bili prethodnih godina, onda je velika vjerojatnost da je stanovništvo prethodnih godina prirodnim prokuživanjem, odnosno preboljevanjem ili prethodnim cijepljenjima zaštićen i od ovih. Ono što pogoduje nastanak epidemije gripe je dugačak period vrlo niskih temperatura, kontinuirano, trajno. Ove godine smo svjedoci da su varijacije ogromne, od minus 1, 2 u Rijeci do plus 10 iz dana u dan. Činjenica je da preboljevanje gripe ostavlja dugotrajni imunitet od cijepiva za identičan tip virusa, no virusi se svake godine bar djelomično mijenjaju. Od ukupnog broja naručenih cijepiva možda se bude potrošilo 20-30%, a to sve košta. To ne košta Nastavni zavod za javno zdravstvo, to košta građane ove županije. Još uvijek postoji velika mogućnost oboljevanja od gripe, stoga je potrebno izbjegavati dugotrajno zadržavanje u prostoriji i puno ljudi bez ventilacije, te što više šetati na svježem zraku.